Dobroveče, pratite centralnu informativnu emisiju televizije Caribrod, Caribrodski žurnal. Na početku vesti dana. Dom zdravlja Dimitrovgrad dobio novo sanitetsko vozilo vredno 3,5 miliona dinara. Ugovore za reprogram starog duga za struju u Dimitrovgradu potpisalo 748 domaćinstava i 32 pravna subjekta. Opština Dimitrovgrad kroz više programa pomaže licima sa posebnim potrebama, izjavio povodom Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom resorni većnik Nikola Jordanov. Povodom probijanja tunela Progon sutra u Dimitrovgradu, ministar saobraćaja Aleksandar Antić i direktor koridora Srbije Dmitar Đurović. Šahisti Caribroda nastavljaju tradicionalnu saradnju sa slivniškim gerojem. 10 medalja, od čega 4 zlatne za karatiste Caribroda na kupu Niša. Sutra sunčano sa temperaturom do 4 stepena. Vozni park Doma zdravlja u Dimitrovgradu bogatiji je za još jedno sanitetsko vozilo. U pitanju je stajni kombi marke Renault vrednosti 3 milijona 585.000 dinara. Predstavnici lokalne administracije posetili su danas Dom zdravlja, a povod je bio novo sanitetsko vozilo. Veći deo sredstava za kupovinu saniteta obezbedila je opština Dimitrovgrad, dok je ostatak platio Dom zdravlja, kaže za radio televiziju Caribrod Zoran Petrov, zamenik predsednika opštine. Ono što smo planirali rebalansom budžeta kada je u pitanju Dom zdravlja, realizaćemo do kraja godine u potpunosti. Jedan od stavki i pozicije u budžetu za potrebe Dom zdravlja bila je nabavka sanitetskog vozila. Danas je vozilo uplaćeno, znači izmireno u potpunosti. Opština je uplatila 3 miliona i 400, a vrednost vozila je, koliko znam, 3 miliona 585, tih 185 hiljada dotacija biće od strane Doma zdravlja. Petrov je izrazio želju da se novo vozilo koristi što ređe. Direktor Doma zdravlja Bojan Davidkov dodaje da su ovim najviše dobili pacijenti. Sa dolaskom novog vozila dobili su pacijenti, jer će imati na raspolaganju vozilo za sanitetski transport koje je mnogo udobnije za transport, mnogo komfornije, sigurnije, bezbednije, radi se o novom vozilu. S druge strane, Dom zdravlja dobija ekonomično vozilo koje će zahtevati daleko manje troškove za održavanje i mi ćemo isključiti iz našeg voznog parka sanitetska vozila stara i po 20 godina, tako da sa uštedom na energentima, sa uštedom na održavanju i sa dobijanjem vozila koje je, kažem ponovo, bezbedno, sigurno, i tekako smo na dobitku. Ovo vozilo koristit će se pre svega za sanitetski transport dalje od Pirota za Niš, Beograd, Banje i rehabilitacione centre, gde su relacije duže i gde se zahteva sigurna i udobna vožnja. Danas je Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Zaštitnik građana Saša Janković ocenio je da Srbija u poštovanju prava osoba sa invaliditetom beleži napredak, ali nedovoljan da se pobedi skrivena i nesvesna diskriminacija tih građana. Janković je naveo da su u Srbiji doneti dobri zaštitni propisi, kao što je Zakon o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba sa invaliditetom, ali da su prava osoba sa invaliditetom još uvek više neostvarena nego ostvarena. Prema rečima ombudsmana, posebno je teška diskriminacija određenih grupa osoba sa invaliditetom, kao što su građani sa mentalnim teškoćama. U Srbiji živi oko 700.000 osoba sa invaliditetom, a njihovi osnovni problemi su siromaštvo, puna integracija na tržište rada i zapošljavanje. Član opštinskog veća za zdravstvo i socijalna pitanja Nikola Jordano ističe da opština Dimitrovgrad posvećuje veliku pažnju osobama sa invaliditetom kroz nekoliko programa. Prvi program je za osobe koje su na rođenju 100% invalidi ili invalidno steknu do 18. godine života. Oni imaju mesečna primanja u iznosu od 4.000 dinara. Osobe koje su 60% invalidi imaju pravo na besplatan prevoz u gradskom i prigradskom saobraćaju, s tim što ako je njihova invalidnost iznad 90%, onda imaju pravo i na pratioca. Invalidna lica takođe imaju besplatan parking prostor na teritoriji naše opštine kao i na teritoriji čitave naše republike. S druge strane, velika pažnja se posvećuje zapošljavanju osobama sa invaliditetom, tako da je ove godine postojao jedan program preko Nacionalne službe za zapošljavanje, sproveden je u Sportsko-turističkom centru, gde su 6
osoba sa posebnim potrebama bila angažovana u trajanju od 4 meseca. S druge strane, na teritoriji naše opštine postoji udruženje invalida Hendikep koje godinama uspešno funkcioniše. U okviru udruženja postoji dnevni boravak sa svojim bočnim granama, sa prvom inkluzivnom igraonicom u našoj republici i sa Centrom za hiporehabilitaciju. Šalteri EPS-a širom Srbije radili su i u subotu 30. novembra, čime je građanima data poslednja šansa da u skladu sa uredbom vlade sklope ugovor o otplati starog dugovanja za struju. Građani Dimitrovgrada ozbiljno i odgovorno su shvatili preporuku vlade i EPS-a i odazvali se potpisivanju ugovora o otplati starog duga. Za sada nema najave da će doći do produženja rokova, kaže šef poslovnice elektrodistribucije u Dimitrovgradu Zoran Gerov i dodaje da je uredba o otpisu i otplati dugovanja doneta početkom avgusta, a prvi ugovor u Dimitrovgradu sa potrošačem sklopljen je 22. istog meseca. 780 sporazuma je na teritoriji naše distribucije sklopljeno, od toga 748 fizička lica ili popularno, kako mi kažemo, domaćinstva i 32 virmanci. Ocena je da je to zadovoljavajući broj u odnosu na broj klijenata koji su dugovali, jer u odnosu na ukupan broj je to relativno mali procenat, jer mi imamo oko 6000 priključaka kod domaćinstva i ako neko kaže 750, ali znamo da je značajan broj domaćinstava izmiruje o roku, tako da nije ni imalo stari dug sa 36. I ova cifra od 750 se odnosi na dve kategorije domaćinstva. Jedno koji su imali dugovanje ispod 10.000 i koji su jednokratnim otpustom od 40% izmirili ukupno svoje dugovanje, i jedna druga grupa klijenata koja je imala dugovanje preko 10.000 i koja je mogla da bira da li će jednokratno izmiriti ili sklapati sporazum na 6, 12, 24, 36 i 48 rate. Ugovor o otplati i otpisu duga pored građana potpisao i određeni broj pravnih subjekata. Kod virmanaca situacija je bila u broju onih koji duguju značajno povoljnija, ali zbog toga i značajno manji broj sporazuma, znači 32 sporazuma su potpisana. I moram da kažem da je samo 6 virmanaca ostalo sa dugom preko 10.000 koji nisu potpisali sporazum. Sa svima njima smo pojedinačno kontaktirali i jednostavno mislim da nema racionalnog obrazloženja, nisu iskoristili posljednju šansu i neke su je najave da će radikalizacija upravo krenuti od njih. Potrošači moraju da znaju da je ovo pokušaj rešavanja naplate starih dugova, a da novo formirano preduzeće EPS Snabdevanje neće tolerisati nagomilavanje dugovanja. Zato sada opomene idu uredno, direktno iz Beograda stižu. Rokovi koji na opomenama i upozorenjama stoje moraju da se poštuju jer su ultimativni i na takav način jednostavno se neće dozvoliti kumuliranje dugova. Novi računi za potrošenu struju stižu 25. u mesecu. Ono što vidimo kroz sistem da je presek izvršen 28. novembra i da su 28. novembra poslate nove opomene i upozorenja i na njima piše oni koji imaju opomene, to su oni koji imaju dug ispod 10.000, da u roku od 15 dana izmirete svoje obaveze, a oni koji su dobili upozorenje sa dugom preko 10.000 dinara, na njima piše da od dana prijema upozorenje imaju 15 dana. A izuzetno je značajno da to izmiraju u tim rokovima, jer ako ne ispoštuju te rokove, a prebace 25. decembar, već će biti dospeli račun za novembar i automatski povećava njihovu obavezu i do potpunog izmirenja celokupne obaveze oni neće biti skinuti sa spiska. Ponovni priključak na mrežu košta 1500 dinara ako je veza prekinuta na brojilu ili preko 2000 dinara ako je veza prekinuta na stubu. U Dimitrovgradu će sutra boraviti ministar saobraćaja Aleksandar Antić i direktor Koridora Srbije Dmitar Đurović, koji će prisustvovati završnom probijanju leve tunelske cevi tunela Progon na obilaznici oko Dimitrovgrada. Ukupna dužina leve cevi tunela Progon je 1007, dok je dužina desne cevi 992 metra. Izvođač radova na ovoj deonici je grčka građevinska kompanija Terna. U subotu je u Gurguljatu kod Slivnice održan tradicionalni prijateljski susret šahovskih klubova Slivniški geroj i Caribrod. Uspešniji u zanimljivom dvoboju bili su domaći šahisti. Domaćini te najnapredna dimitrovgradskite gosti pokazaha novite pomeštenije v stroješ po projekt na stojnost nad 300.000 leva. Според думите на Емил Младенов, капитан на Сливнишки герой, основната цел в новия дом на сливнишките шахисти ще бъде развиване на детския шахмат. Правиме нов шахматен клуб,
И в самия шахматен клуб ще развиваме това, което сме почнали от миналата година, шах в училище. И в шах училище от живот и здраве след 3-4 месеца продължението на шах училище ще го направим в този клуб. И вече като след няколко месеца, като се понаучат и нашите деца, защото доколкото знам, вашите са понапреднали повече, ще развиваме двустранните срещи между децата. В уникалния амбиент на хотел Алексиевата къща в село Горголят, под пантеона, паметника от сръбско-българската война, домашните шахматисти бяха по-успешни и извоюваха победа с резултат 10 на 6 точки. Матчът бе игран на 8 дъски, а най-резултатен за гостите от Димитровград бе Роки Стоименов с две победи на първата дъска. Клубният президент на Цари Брод бе доволен от продължението на шахматния сезон и на традиционното сътрудничество. Nakon završetka sezone, odnosno kraja lige, mi smo očekivali da to bude kraj za ovu godinu što se tiče šahovskog kluba Carivrot. Međutim, sleduje poziv od ekipe Slivnički geroji iz Slivnice da budemo gosti, nastavimo tradicionalni susret sa njima. Danas smo ovde u Slivnici odigrali prijateljski meč, nažalost naša ekipa je poražena, međutim to nije od nekog većeg značaja, posle toga održani brzopotezni turnir, isto je bilo veoma interesantno. Именно Стоименов бе най-успешен димитровградски състезател в 8 кръговия индивидуален блиц турнир, който се проведе след отборния матч. Първо място спечели Нино Влашки от Сливнишки герой с максимален актив, Роки Стоименов бе втори, а трети сливничанинът Емил Младенов. Символични награди за тях обезпечи председателят на шах клуб Сливнишки герой Васко Стоилков, кмет на община Сливница, първата в Европейския съюз, в която шахът официално е включен в училищата. По този начин аз се надявам нашите съграждани след примерно 5-10 години да дигнем интелектуалния потенциал на нашата община, на нашите съграждани. И това, че си сътрудничим точно по линия на шахмата, мен много ме радва и ми се иска да го увеличаваме в всички възможни варианти, които съществуват. И този път срещата на двата братски шахматни клуба от двете страни на границата приключи с съвместен банкет, а този двубой, както винаги, завърши при равенство. Посету сусрету сливничких и димитровградских шахиста наша екипа искористила је за интервју са председником шах клуба Сливнишки герој, а уједно и председником општине Сливница Васком Стоилковим. Гост на предавањето од Царибродски журнал е господин Васко Стоилков, кмет на општина Сливница. Господин Стоилков, две години назад вие сте кмет на општина Сливница. Какви са резултатите през изминалите две години и как оценявате това, което направихте откакто станате кмет? Оценка, ако говорим за управлението, което е това, което сме направили за тези две години, честно казано, сега не че да не прозвучи, нали, че се като самохвалство, но дори не си в представите ми преди да стана кмет това, което нали, възнамерявахме да направим и което предизборно обещахме, вече много от нещата сме ги или изпълнили, или са в процес на изпълнение. Дори много неща, които не смеех да обещая преди да стана кмет, защото не бях сигурен дали ще се изпълнат, вече част от тях има реализирани, така че не само, че изпълняваме всички обещания, които сме дали предизборно, а дори сме направили много неща, които не сме ги обещавали. Така че това, което, нали, за момента, то естествено, че с помощта и на съдбата, нали, малко и късмет, но пък ние Сливници имахме нужда от малко късмет, защото толкова години все не ни се случваха нещата, така че по отношение особено на строителствата в града и на реализацията на европейски проекти, в момента вървиме така според, не само според мен, според много хора, които срещам, много добре. Какви са проблемите на община Сливница и какви са плановите ви за бъдещето? Община Сливница има много проблеми, както повечето общини. Основният проблем, който стои в България, е липсата на средства. Ние не можем да разчитаме на средства, които са от нашия бюджет или пък от републиканския бюджет. Основното нещо, на което може да се разчита, са европейските проекти. Така че ние изцяло, айде не изцяло, но в голяма степен сме се насочили именно към усвояването на средства от европейските проекти, където идват свежи пари
и реално могат да се направят най-много неща. Ние там сме насочили много усилия, вече може да се каже, че разбираме от усвояване на европейски средства и в тази насока работиме, като над 90% от плановете, които имаме, са свързани именно към участие в такива европейски проекти и в реализирането им. Тези, които ви познават, знаят, че вие постоянно идвате Димитровград, Цариброд. Какво е сътрудничеството между двете общини и в коя посока трябва да продължава това сътрудничество? Има пространство, да ще разширяват много. Оценявам го като много положително. Всички в Димитровград, които ме познават, знаят, че аз съм приятел на Димитровград от, може би, 91-2 година. Така че аз много, нали, съм си мечтал Сливница и Димитровград да правят много общи проекти, много общи неща. Не знам, поради различни причини, може би поради разминаването на вижданията на управниците на двете общини, дълго време това не се случваше. Така че сега имам възможност да поправя тази грешка и се старая в тази посока. Аз в Димитровград имам много приятели, така че на мен ми се иска двете общини да работят заедно по много проекти, не само европейски, по съвместни проекти, по сътрудничества. Имаме много неща, върху които можем да мислиме и да работиме двете общини съвместно. И аз искам и моето желание да увеличаваме сътрудничеството в абсолютно всички посоки на живота. Гост на предаването Царибродски журнал бе господин Васко Стоилков, кмет на община Сливница. Десеторо каратista Цариброда učestvovalo i u nedelju na Kupu Niša koji je u najvećem gradu Juga Srbije organizovao domaći klub Elit i ovog puta dimitrovgradski karatisti imali su bogatu žetvu medalja. Turnir je okupio 260 takmičara iz 23 kluba Srbije. Dimitrovgradski karatisti osvojili su 10 medalja, od čega 4 zlatne, 2 srebrne i 4 bronzane. Pojedinačno po 2 odličija osvojili su Uroš Lekov, zlato u katama i srebro u borbama, Marko Todorov zlato u katama i bronzu u borbama, Aleksandar Gligorov srebro u katama i bronzu u borbama i Nikola Nakov bronzane medalje u obe discipline. Medalje, i to najsjajnije, osvojile su u svojoj starosnoj grupi i Aleksandra Andrić i Valentina Gocev u katama. Na turniru su učestvovali i Marko Pejčev i kata tim devojčica u sastavu Elena Kamenov, Vanja Gorčev i Sofija Rangelov. Učinkom svih takmičara, ali i organizacijom nadmetanja u popularnoj hali Šivara u centru Niša, bio je zadovoljan trener karate kluba Caribrod Goran Krstić. Takmičenje je bilo odlično organizovano, izuzetno brzo proteklo za nekoliko sata, sudije su odradile svoj posao, ni jedan, koliko sam vidio, nije bio imao primjedbe na sudije i hvala Bogu da su sudije poboljšale svoje kvalitet suđenja, što je vrlo važno. Sve je prošlo kako treba, treća tamija, hala Šivara u regularnom centru Niša, jedna mala, lepa hala, koja skupio možda nekih 600-700 ovako gostiju, tako da ni publika nije ulazila na teren da smeta ispred zapisnička, što je inače problem. Dobar učinak u Nišu pojačao je žal Krstića zbog neodlaska u Rumu na Kup Srbije krajem prethodnog meseca usled nedostatka finansijskih sredstava, što će otežati položaj reprezentativaca Caribroda u borbi za kimono sa državnim grbom. Klub koji je bio na dva prvenstva svete na jedno prvenstvo u Europi, šteta da nije mogo na kraju ovog dela takmičarske sezone da ode u Rumu. Eto, mora da kažem, imali smo neki problem oko budžeta, oko dodali para u rebalansu što su nam iz opštine obećali. Ja se nadam da će to kasnije da isprave tu grešku, jer mi smo stvarno klub koji je osvojio preko 70-80 medalja samo u ovoj sezoni, u ovoj godini, a uspjeli smo da učestvujemo na prvenstvu Evrope u Egeru, u Mađarskoj, na prvenstvu sveta u Novom Sadu. Ako uzmemo i prvenstvo sveta u Italiji, prošle godine što sam izvodio, ja mislim da smo jedno od uspešnijih sportskih kolektiva u Dimitrovgradu. Iz istih finansijskih razloga, klub do kraja godine neće učestvovati ni na jednom turniru, već će se okrenuti pripremama za narednu sezonu. Sljedeće godine nas čeka prvenstvo Evrope u Dresdenu u Nemačkoj i prvenstvo sveta u Krakovu u Poljskoj. Mi moramo da stičemo poene za ta takmičenja. Prošle godine smo bili dosta u Italiji, onda smo posle propustili opet jedno prvenstvo i u Novom Sadu smo bili manje takmičari. Tako da sa propustom Kupa Srbije u Rumi mi smo već stekli nekoliko negativnih poena i već treba mnogo više da se i bolje pokažemo da bi mogli da odemo u Nemačku. Ja mislim da za jedan Dimitrovgrad i te kako znači odlazak na prvenstvo Evrope na prvenstvo sveta. Prva naredna veća takmičenja dimitrovgradske karatiste očekuju sredinu marta sledeće godine. Sledi vremenska prognoza. U Srbiji sutra jutro veoma hladno, ponegde sa maglom, tokom dana pretežno sunčano, vetar slab promenljivog pravca, minimalna temperatura kretiće se od -9 do -3,
maksimalna dnevna od 2 do 6 stepeni, u predelima sa maglom oko 0 stepeni. U Dimitrovgradu jutro vedro sa umerenim mrazem, tokom dana sunčano uz slab istočni vetar, posle podne u skretanju na severozapadni. Minimalna temperatura minus 5, maksimalna dnevna 4 stepena. Sunčano vreme zadržat će se do petka uz blagi porast dnevnih temperatura. Za vikend stiže na oblačenje, ponegde sa snegom. Još jednom vesti dana. Dom zdravlja Dimitrovgrad dobio novo sanitetsko vozilo vredno 3,5 miliona dinara. Ugovore za reprogram starog duga za struju u Dimitrovgradu potpisalo 748 domaćinstava i 32 pravna subjekta. Opština Dimitrovgrad kroz više programa pomaže licima sa posebnim potrebama, izjavio povodom Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom resorni većnik Nikola Jordanov. Povodom probijanja tunela Progon sutra u Dimitrovgradu, ministar saobraćaja Aleksandar Antić i direktor koridora Srbije Dmitar Đurović. Šahisti Caribroda nastavljaju tradicionalnu saradnju sa slivniškim gerojem. 10 medalja, od čega 4 zlatne za karatiste Caribroda na kupu Niša. Sutra sunčano sa temperaturom do 4 stepena. Gledali ste Caribrodski žurnal, hvala na pažnji i prijatno veče.